Ćao, drugari. Ja sam Nevena Čađinović, učenica prvog razreda Srednje stručne škole Spasoje Raspković. Upisala sam smjer tehničar zaštite životne sredine. Prvenstveno me zainteresovalo to što je po prvi put ovaj smjer u Crnoj Gori i vjerujte, već stičem veliko znanje koje će mi omogućiti da doprinesem očuvanju životne sredine Crne Gore kao ekološke države. Zato sve zainteresovane pozivam i preporučujem da upišu ovaj smjer i vjerujte, nećete se pokajati.